HDZ Bosne i Hercegovine u koaliciji sa HSS Stjepan Radić održao je i svoj treći predizborni skup u kiseljačkom naselju Podastinje. Kandidat za načelnika i brojni kandidati za vijećnike predstavili su svoj program za naredne 4 godine. Ako mi na lokalnim izborima 2.10. ovdje u Kiseljaku i u brojnim drugim općinama gdje su Hrvati relativna ili apsolutna većina, pobjedimo na izborima što s pravom očekujemo, onda možemo biti aktivni sudionici svih pregovora i razgovora oko članstva Bosne i Hercegovine u Europskoj uniji. A to smo cijelo vrijeme zadnjih nekoliko godina isticali mi Hrvati u Bosni i Hercegovini da je to naš primarni i najvažniji cilj. Članstvo u euroatlantskim integracijama i članstvo u Europskoj uniji. Da bismo to postigli, dakle, moramo se unatoč svim problemima o kojima smo govorili i na ovim našim radnim sastancima, zbiti snage svih Hrvati zajedno i na ovim izborima izaći i podržati listu koalicije HDZ-a BiH HSS-a Stjepana Radića. Vjerovatno ste vidjeli na ovom našem letku i na našim plakatima da pored ovog našeg lokalnog slogana za europski kiseljak stoji ovaj opći slogan Hrvati zajedno. Kao nositeljica liste za općinsko vijeće, jako sam ponosna na sve ove ljude pojedinačno, a također i na cjelokupnu listu koja predstavlja naš tim, odnosno koaliciju. Tim je upravo ono što nas razlikuje od drugih. Naime, svi mi dolazimo iz nekih različitih društvenih sfera, imamo različita zanimanja, hobije, različite smo životne dobi, ali imamo jedno zajedničko. Svi mi volimo Kiseljak i želimo ostati živjeti u njemu. Kao aktivna članica društva preko posla, angažmana u crkvenim i humanitarnim aktivnostima, uvijek me iznova iznenadi koliko dobrih ljudi živi u našoj maloj zajednici i kako mnogo toga možemo postići kada smo složni. Uistinu vjerujem da na našoj listi svatko od vas može pronaći osobu kojoj će dati povjerenje, dati svoj glas da ga zastupa. Ali svi mi moramo dati zajedničku podršku našem kandidatu za načelnika. Što je naš cilj u naredne 4 godine? Dobiti većinu u vijeću, dobiti načelnika. To je strateški cilj ovih izbora. A nakon toga, zapošljavanje. Znate kakvi su problemi kad je u pitanju posao? Evo, svi smo svjesni toga. A kako ćemo to ostvariti? Pa idemo razvijati konkurentnu poduzetničku okolinu. Ajmo poticati poduzetništvo malo i srednje i ajmo bazirano na novim znanjima i novim tehnologijama. To je Europa, to je ono što želimo dovesti ovdje. Ne da mi idemo to raditi tamo, ajmo to presekati ovdje. Nemojte da odlazimo i oni koji su otišli, ajmo im stvoriti uvjete da se vrate. Stvaranje uvjeta za privlačenje novih investicija. Znate, kad dođu novi investitori, prvo pitaju imate li sve one uvjete, potrebnu infrastrukturu, imate li radnu snagu. Kaže, nema novih investicija. Kroz radnu zonu Dugo Polje koju pripremamo 8 godina. 8 dugih godina uloženih preko 3 milijuna maraka u onu neophodnu infrastrukturu koja se još uvijek ne vidi baš u potpunosti, ali to se vide za koji mjesec. Mi smo, općina se odlučila kroz razvoj, to je drugi strateški cilj poljoprivrede, razvoj poljoprivrede iz grada Hladnjaču. Ovi dana potpisujemo ugovor, dolazi belgijsko-srpska kompanija Crops and Partners Maline. Ima i vas ovdje u Podastinji koji to radite. U narednih 4 do 5 mjeseci, do početka nove sezone, nova investicija od strane navedene firme 2,5 do 3 milijuna maraka. Sigurnih 30 radnih mjesta stalnih. Znači sigurnih. E gledajte, kad pričamo o poduzetništvu, malom i srednjem,
Pa ko treba tu raditi? Pa trebamo mi raditi. Mi trebamo raditi, to je novac koji dolazi izvana, taj novac treba ostati ovdje i taj novac ćemo vratiti u infrastrukturu, onu neophodnu za kvalitetno življenje. Da su podastinci dobri domaćini, pokazali su poslije skupa kada je druženje nastavljeno uz pjesmu i veselje.